Dragi sudionici tjedna cjeloživotnog učenja, dragi gosti i dragi organizatori iz svih županija, lijepo vas pozdravljam iz Obrtne tehničke škole u Splitu koja je i ove godine organizator tjedna za našu županiju. Nalazimo se u knjižnici škole u kojoj je upravo završio sastanak sudionika tjedna u našoj županiji. Vi to ne možete osjetiti, ali mi uživamo još uvijek u pozitivnoj atmosferi i energiji koja se ovdje nakupila tijekom našeg nedavnog druženja. Za razliku od prošle godine osjećamo da su sudionici postali već prijatelji na jedan način tjedna, da ideje pršte na sve strane, da će ih biti jako puno, da će biti puno različitih stvari i da smo svi nekako na okupu. Pridružit će nam se različite udruge, pridružit će nam se škole, srednje škole, ustanove za obrazovanje odraslih, nekoliko muzeja, Hrvatski crveni križ, a zaključno sa sajmom ove godine, za razliku od prošle kad smo bili vani, skupit ćemo se u centru Joker, koji je jedan od prvih shopping centara u Splitu, i tu ćemo zapravo predstaviti svoje ustanove. Imaćemo različite demonstracije, šminkat ćemo se, Hrvatski crveni križ pokazat će nam kako se pruža prva pomoć, prikazat ćemo sve ono što znamo na jednome mjestu. Pozdravljamo vas i želimo vam dobar početak.